Kao što znate, naša klinika za infektivne bolesti, to je referalni centar za infektivne bolesti za cijelu Hrvatsku i mi tu liječimo bolesnike iz cijele Hrvatske sa svim različitim infektivnim bolestima. 3 odjela dječja imamo gdje se pokriva cijeli dječji uzrast sa različitim dječjim bolestima, 2 intenzivne jedinice koje rade u dosta teškim uvjetima. Ne samo da liječimo, u stanju smo izolirati i liječiti pacijente i dijagnosticirati sa najopasnijim danas infektivnim bolestima u svijetu. Nerijetko u našoj jedinicama intenzivne skrbi završe i bolesnici, što djeca, što odrasli iz susjednih zemalja zbog teških nekakvih infekcija koje oni ne mogu u svojim centrima riješiti. Sredstva za donaciju, odnosno sredstva iz donacije bi se upotrijebila za kupovanje mobilnog rentgenskog uređaja. S obzirom da je bolnica strukturirana prije više od 60 godina i da ovakva kakva je sada i da se zapravo sastoji od niza međusobno odvojenih zgrada, onda se slikanje, pogotovo za teško bolesnu djecu, za djecu koja su ovisna o aparatima koji podržavaju životne funkcije, mora provoditi na licu mjesta, dakle tamo gdje se liječenje provodi. A što se tiče gabarita unutar kojih odjel funkcionira, oni su nepromijenjeni zadnjih preko 50 godina. To je odjel koji je zapravo takav kakav je strukturiran 1964. kada zapravo u Hrvatskoj nije postojala niti jedna jedinica za intenzivno liječenje djece. A zadnje značajne preinake na unutrašnjem izgledu tog prostora su napravljene 78. godine. Znači da odjel zapravo radi, ja bih rekao, u nemogućim uvjetima. Mi smo muku mučili kako ćemo između puno opreme koja nam je potrebna, nešto što je sad bilo kritično, a to je mobilni aparat za djecu, naći novce, jer već negdje iduće godine taj aparat kojeg sad imamo, koji je star 20 godina, ne bi mogao funkcionirati. Mi teško bolesnu nepokretnu djecu sa teškim infekcijama ne bismo mogli snimati rentgenom. I doista sam bila iznenađena ugodno cijelom idejom ove akcije koja je bila. Dakle, ne samo da nam date novce da mi kupimo aparat, nego tom jednom humanom idejom da djeca s potrebama, djeca s autizmom, djeca sa Downovim sindromom i 2 udruge iz Osijeka i Zagreba pomognu teško bolesnoj djeci i na taj način pokažu da uvijek jedni drugima možemo pomoći koliko god da smo u potrebi.